Stolnoteniski klub Vodovod Osijek završio je prošlu sezonu kao petoplasirani klub Super lige, dok je aktualni prvak postao dubrovački Libertas. Najbolji osječki igrač bio je Mario Banek sa 6. pojedinačnim skorom u Hrvatskoj, a solidne su nastupe imali i ostali igrači Tomislav Markotić i Josip Arbanas. Osječani su jučer počeli s pripremama za novu sezonu koja starta u rujnu i odmah na startu dobili su veliko igračko pojačanje. Iz Zagreba je došao Luka Fučec, bivši hrvatski reprezentativac i igrač s inozemnim iskustvom, i trebao bi biti prvi reket Osijeka s kojim bi Vodeni zasigurno napali prve 3 pozicije u ligi. Sastav će ostati isti, osim što više neće igrati Tomislav Markotić. U sklopu priprema za novu sezonu Osječani će igrati turnir u Mađarskoj u Pečuhu s jakim ekipama od 9. do 13. kolovoza, a zatim tjedan dana kasnije s istim momčadima i u Osijeku. A vrijedi napomenuti i kako će prekogranična suradnja na relaciji Osijek-Pečuh trajati tijekom cijele godine i kako se pozivaju sva djeca da se učlane u školu stolnog tenisa, po kojoj je Vodovod Osijek godinama prepoznatljiv ne samo u gradu na Dravi, nego i cijeloj Hrvatskoj.